subotu ste u Portanovi mogli pomoći onima kojima je to najpotrebnije. Dovoljno je bilo sudjelovati u akciji Otvori ormar, otvori srce. Ispraznite svoje ormare od odjeće koja vam je suvišna i poklonite onima u potrebi. Akcija se održala u prizemlju Portanove kod Hervisa, a sva roba prikuplja se za Crveni križ Osijek. Nove kolekcije stigle su u Portanovu, a već izlozi vas zovu da se poigrate sa svojim stilom u proljetne dane. Stvorite svoj novi izgled i prošetajte ga ispod dugo čekanog sunca. A znate što je najbolje? U pregrš novih kolekcija za sezonu proljeće-ljeto stigli su i međusezonski popusti, uz koje se kriju neki svevremenski komadi po do sada najnižim cijenama. Kako si zadovoljna u shoppingu na Portanovi? Dobro, za sad sve super, da. Jesi vidjela možda i ove popuste do kraja ožujka u nekim trgovinama? Ne, sad sam tek upravo došla, tako da otkriću još do sad. Inače, kako si zadovoljna ponudom ovdje? Okej, sve što se treba naći, nađe se. U sniženje među sezonske popuste, put do dobrog stila je nikad lakši u Portanovi. Magic Baby se preselio na novu lokaciju, a kako bi s kupcima proslavili svoju novu adresu u Portanovi, u susret proljeća kupcima nude 15% popusta na sve na kotačima, kolica, hodalice, guralice, tricikli, romobile. I 20% popusta na odabrane Maxi Cozy i Romar autosjedalice. Kako ste evo zadovoljni ponudom za mališane ovdje u Portanovi? Odlično, odlična je ponuda. Što im najčešće kupujete? Pa odjeću uglavnom, objema. Jeste nađe možda nešto za vas i za supruga, vidjeli smo popusti? Uvijek nađemo. Jel možete pronaći za djecu sve što želite kupiti? Da, sve. Što im evo najčešće kupujete? Pa evo sad trenutno za proljeće, pa da, zadovoljna sam. Jeste zadovoljni cijenama, ponudom trgovine? Pa može se naći, posebno evo sad još uvijek je sniženje, pa onda nađe se još uvijek. Pogodnosti traju do kraja ožujka za sve članove Magic Baby kluba. A subota je u Portanovi bila rezervirana za pravu glazbenu poslasticu. Golden Sun Casino proslavio je svoj 6. rođendan u Zmejaše, koji su sve oduševili odličnom svirkom. Svirat ćemo sve naše pjesme, kao što inače sviramo, neke ćemo ponoviti više puta, ove koje ljudi možda malo bolje znaju, ali naravno prilagodit ćemo repertoar i ljudima i atmosferi i naravno našoj divnoj Slavoniji. Dobro, gdje Zmejaši najbolje prolaze ako govorimo recimo u Hrvatskoj? Pa moram priznati da imamo stvarno sreće, ljudi nas prihvaćaju baš u cijeloj Hrvatskoj, ali kad dođemo u Osijek, ipak ima neku posebnu čar jer se zbilja jako dobro zabavimo i nikad ne idemo rano spavati. Kako to da ste vi prvi u Hrvatskoj se dosjetili možda na neki način tu tamburu na neki moderan način provesti? Dakle, ima dosta starijih ljudi koji inače vole tamburicu, ali evo uz vas su zavoljeli možda i malo žešći neki ritam i tekstove tipa Zavela me Ana i slično. Pa u jedno vrijeme u Hrvatskoj se dogodilo da su počeli neke druge vrste muzike prevladavati kod mladih, pa smo evo, malo se ubacili u priču tambure na neki drugačiji moderni način kako bi je približili evo, mladima kao što smo mi, još mlađima i onima starima koji možda do sad nisu navikli neki takav zvuk. Mejaši su ovom prigodom svojim obožavateljima najavili i novosti u karijeri. Eto, to samo nebo zna. I onaj moment inspiracije koji nam dolazi, kako Nikoli, tako i Denisu, Branimiru, Faji, ko god stigne nešto novo smisliti. Siguran sam da ćemo nastaviti u tom ritmu u kojem smo radili do sad. Bez obzira na to što malo starimo, već i mi, lagano, više nemamo prosje godina 22, sad se već to popelo na 25, na 26. Uz odlične zvuke Mejaša, poznatih kao i tamburaša u Starkama, bila je ovo večer odlične zabave u Golden Sun Casino u Portanovi. I ove godine Portanova želi nagraditi vašu lojalnost i proslaviti svoj rođendan s vama. Tijekom čak 3 dana proslave rođendana pripremljen je odličan program za sve posjetitelje, koji će biti začinjen još boljim rođendanskim popustima koji vas očekuju sva 3 dana proslave, dakle 24., 25. i 26. ožujka, dok vas zabavni program očekuje u subotu 25. i nedjelju 26. ožujka. A na proslavu 6. rođendana dolazi i Jole, jedna od najvećih glazbenih zvijezda u Hrvatskoj, održat će svoj koncert u Portanovi u subotu 25. ožujka od 21 sat. U subotu 25. i nedjelju 26. ožujka tijekom cijelog dana očekuje vas bogat dječji program, a u nedjelju 26. ožujka u 17 sati priključite nam se u humanitarnoj akciji prikupljanja novčanih sredstava za udrugu Down. Očekuje vas čak 600 kriški velike rođendanske torte.